Nalazimo se u Gospiću u prekrasnom kinu Korzo. Večeras smo ovdje radi premijere filma Proslava Grunankovića po romanu Damira Karakaša. To je film Brune Ankovića, a moj roman. Jako mi je drago kako je film ispao. Bavi se zapravo 20 godina života jednog mladog čovjeka od 1920. do 1945. godine i zapravo secira obiteljske odnose i odnose unutar sela koje su dovele do toga da je on ušao u desnu ideologiju. Mislim da je tema filma zapravo vrlo aktualna. Ekstremizam zapravo raste ne samo u Hrvatskoj nego u cijelom svijetu. Je vrlo važno nekako isto promisliti šta se dogodilo prije i šta smo iz toga možda mogli naučiti da nam se ne ponovi sad u sadašnjosti. Puno statista iz Gospića, puno radnje koja se tiče Gospića i pošto je film igrao već i na uglednim svjetskim festivalima, posebno mi je drago da je ovdje u Gospiću večeras premijera. Mi smo snimali više manje po cijeloj Liki, od Nacionalnog parka Sjeverni Velebit do Parka prirode Južni Velebit, u Lipovom polju, u Krasnom, rijeka Lika, posvuda okolo po Lici. Iako je bilo izazovno, kako se kaže, zapravo je bilo vrlo ugodno. Netko je jedan put rekao da se najveća drama događa među riječima, a ne među likovima. Ali sve što nije izazov nije dovoljno zanimljivo. Ja sam jako zahvalna što sam imala priliku glumiti u Proslavi i raditi sa Brunom, prije svega raditi sa Bernardom. Mislim da je ovo najdivniji projekt koji mi se mogao dogoditi. Do sada je Proslava bila na jedno 20-ak festivala i lokalno i regionalno i po svijetu i nekako je svugdje jako lijepa percepcija filma. Publika lijepo reagira, tema je jako lokalna i lička i negdje hrvatska, ali mislim da je očito je negdje univerzalna. Izvrstan prikaz vremena u kojem su naši stari živjeli i evo izvrsna prilika za našu mladu glumicu iz ovih krajeva. Dobar film oslikava Liku, oslikava Brinju, oslikava ovu Čakavštinu. Filmska priča je savršena, super. Ja nisam ni disala što se reče. Baš sam u jednom dahu sve odgledala. I svidjela mi se cijela atmosfera i glumci. Izuzetno prekrasan film. Najbolji hrvatski film koji sam pogledala. Priča je jako inspirativna i smatram da ga trebaju pogledati sve generacije. Fenomenalno. Prva liga. Film koji se u svakom slučaju treba pogledati. Mislim da ga trebate pogledati. Dođite. Publika, molim vas u kino od 14.11. Proslava čeka na vas.